Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Pozdrav svima, ja sam Maja Šuput, a vi svi skupa brzo na internet i kliknite na svjetljepote.hr. Super je! Ljeto nam kuca na vrata, vrijeme je da se dovedemo u formu. Naravno, za nas kampanjce u sportu i rekreaciji nema boljeg načina i bržeg nego u beauty centru Božica uz Quick Fit. Dobar dan! Bog! Tri tjedna imam do plaže. Pomagaj. Može. Idemo Quick Fit, mm-hmm. Intraderma, medicinska kavitacija, oksifat, 2 sata, 5 cm manje. Ajmo na presvlačenje. Bez kamere sada, naravno. Sa intradermom ulazimo skroz do zadnjeg sloja kože gdje su prirodno smješani kolagen i elastin. I radi jaki lifting. Neće me bost ništa injekcije i to, ne. Ne. Dobro. Sve je vrlo ugodno i rezultati naravno vide se već nakon prvog puta. A to ona pegla za tijelo? Je, čarobna pegla. To je to. Dobro. On je sad momentalno nominiran za najbolji aparat u svijetu za radiofrekventnu tehnologiju i jako je jak. Znači, radit ćemo bedra. Krećemo na medicinsku kavitaciju, znači to nije obična kavitacija. Sa ovom kavitacijom možemo raditi apsolutno sve dijelove tijela. To je kao ciljana liposukcija. Bez noža. Bez noža i bez oporavka, naravno. I ona prodire samo 3 cm u dubinu i djeluje na masne stanice. I radit ćemo unutarnju stranu bedra. Sad smo u trećoj fazi Quick Fita, sad je oksi. Prvo sam ti našla točke koje smo tražili, sa onim malim ultrazvukom smo tražili centralni dio mišića, znači tamo gdje je mišić najjači, tako je. I točno na to mjesto otišle su elektrode koje ujedno rade na principu infracrvenih zraka, kromoterapije i znači ove su nove elektrode koje u sebi imaju sauna efekt, tako da je sad oksifat puno, puno ugodniji i puno jače se znojiš. 60 minuta na oksifatu je kao da si pretrčala 20 km ili napravila 400 trbušnjaka. Što je jako puno, naravno. I kod tebe idemo više program 2, koje je samo za učvršćenje. Puštam te sad 60 minuta na oksifatu, molim te, lijepo se istrči i napravi 400 trbušnjaka. Dobro. Thank you.
sam vam kao nevjerni Toma. Ne vjerujem dok ne vidim i osjetim na svojoj koži. Intraderma medicinska kavitacija i najnoviji Oxyfat pomogli su mi da izgubim čak 4 cm. I pazite, u jednom tretmanu. Beauty centar Božica i program Quick Fit. Probajte.